U studiju smo s našim drugim gostom. Danas opet naglašavam, nema politike, napokon. Krećemo malo u sportske vode nakon prekrasne priče o gradskoj knjižnici. Idemo na jedan memorialni boksački turnir. Sa nama u studiju je Nikola Marketin, ovoga puta potpisan kao organizator drugog memorialnog turnira Damir Zrilić. Dobro vam jutro i dobro vam došlo, gospodine Nikola. Dobro jutro vama i vašim gledateljima Djedora televizije. Tvoj turnir započinje zapravo već ove subote, 24. Naglašavam, ulaz na sve borbe, besplatan, ponovit ću to još nekoliko puta da naši budući posjetitelji to dobro zapamte. Znači, o čemu se radi? Pa evo ovako, to je znači nekako sjećanje na našeg pokojnog trenera Damira Zrilića. Kojeg sam, moram reći, također imao čast upoznati, s kojim sam radio, znao i snimati još u vrijeme davne gradske televizije. Da, sjećamo se čak i toga dok smo bili mlađi, naravno. Evo, prvi turnir za Damira Zrilića smo nekako krenuli iz da bude u njegovoj dvorani, gdje je njegov mural, gdje je on stvarao šampione, gdje je trenirao djecu i mlade iz našega grada. Tako da prvi taj memorijal je bio stvarno i nabijen emocijama, kažem, bilo je stvarno predivno. Te smo se odlučili da to sljedeću godinu podignemo na neku veću razinu, što jesmo sada drugim memorijalom Damirom Zrilićom. Prvotno je bilo zamišljeno da turnir bude organiziran u dvorani broj 3 na Višnjiku, ali kako je organizacija se bližila svome kraju, tako je postajala sve veća i veća. Na sam turnir se prijavilo 180 boksača. Većinom su to boksači iz Hrvatske, iz 27 klubova. Prijavilo se 13 boksača sa Cipra, 15 boksača iz Slovenije i 10 boksača iz Bosne i Hercegovine. Zaprimili smo ukupno 180 prijava, što je stvarno iznad svih očekivanja. I mogu reći da je to jedan od najjačih međunarodnih turnira sigurno koji se održava u Hrvatskoj, te će iz godine u godinu rasti u sve jači turnir, odnosno sljedeću godinu će se održavati u 2 ili 3 dana koliko bude potrebno. Da, to sigurno, potrebno. 180 znači boksača koji su se prijavili zapravo nisu mogli svi stati u ovaj jedan dan zbog termina, jer vi imate dvoranu Jazine gdje će tako se je ovo odigravati, zapravo jedan dan, nemate ga 3 dana mogućnosti, jer ipak moraju se tamo i drugi treninzi, druge stvari organizirati. Točno tako, mi kad smo zaprimali te prijave, kad smo vidjeli u kojem to smjeru ide, nažalost, raspoloživost dvorana nije bila moguća na više dana. Onda smo se odlučili da sve bude u jednom danu. Međutim, mogli smo upariti samo 100 boksača od 180 i nekako smo pokušali ispoštovati sve klubove i strance koji nam dolaze. Stavili smo da bude 50 mečeva u dvije različite sesije, znači u jutarnja sesija u 11 sati. Boksač je mlađi kadeti i juniori, znači mlađi uzrasti, dok će u 5:30 popodne biti ceremonija otvaranja i od 18 sati boksaju atraktivni seniorski i mlađe seniorski mečevi. Naglasimo da su seniori boksaju bez kaciga. Aha, eto, zanimljivo, znači sve počinje zapravo u 8 sati ujutro u subotu s polaganjem vijenaca zapravo na Damirov grob. Tako, evo, okupit ćemo se ovu godinu još u većem broju nego prošle godine na gradskom groblju u 8 sati ujutro. Zapalit ćemo svijeće i položiti vijence u čast na našeg trenera. Tu će biti i Ciprani koji već dolaze u četvrtak. Tu će biti i boksači, treneri iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i naših hrvatskih klubova koji će doći dan prije. Znači, svi ćemo skupa položiti vijence i svijeće za Damira. Da. Recimo možda i nekoliko riječi još o samom Damiru. Znamo da koliki je on zaljubljenik bio u sport i koliko je generacija zapravo mladih odgojio. Pa je, sigurno. Bilo je predivno biti učenik Damira Zrilića. Stvarno, uvijek smo imali nekako njegovu podršku. Vedran i ja smo od 2001. godine njegovi učenici. Nakon 2011. smo krenuli zajedno sa njim voditi boksački klub Diabolik. Bili smo mu pomoćni treneri. Što da kažem, jedan vizionar. Evo, kroz taj svoj
boksački klub Diabolik je osvojio 174 državne medalje. Bio je trener... To više ne može ni, kako bi u Dalmaciji rekli, u kariolu stati kolika je to brojka. To je stvarno ogroman uspjeh. Bio je i izbornik kadetske reprezentacije, bio je u izvršnom odboru Hrvatskog boksačkog saveza, kažem, bio na tim nekakvim najvećim razinama u hrvatskom boksu i evo, kažem, i prije svega naravno i obiteljski čovjek, ali ono što je najvažnije, toga je najviše krasa. Da. I poznati Zadranin koji je poznavao sve živo u ovom gradu. Tako je, tako. I njega svi znaju. Tako, naravno. I njega su svi poznavali, na koja god vrata bi zakucao, bila bi mu otvorena. Sigurno, to svakako. To sigurno. To svakako i evo, ono što sam prije rekao, znači, nekako u časti i Damira i da se to ime Diabolik ne zaboravi, odlučili smo se u dogovoru zajedno sa njegovom suprugom Asijom da pripojimo Diabolik Aresu, da to bude jedan klub i taj klub će se od turnira zvati Ares Diabolik. Bro. Znači, Diabolik slavi 30 godina sada u četvrtom mjesecu. Tako je, Damir je pokojni trener, je klub osnovao 1994. u četvrtom mjesecu baš i taman su se ti datumi nekako i poklopili. Evo, spajamo se točno na 30 godina Diabolika i to nas čini još većim, još jačima i na nas djeluje jako motivacijski. Bravo. Vratit ćemo se sad na ovu subotu. Znači, nakon polaganja mjenaca počinje ono što ja kažem uvijek u šali, da boks meč započinje vaganjem. Zapravo, ja. Tako da od 9 do 10 sati službeno počinje vaganje. Jel? Prema kojem se, za one gledatelje koji možda ne znaju, znači lakše određuju kategorije. Jel? Pa evo, točno tako. Znači, postoje različite kategorije u različitim uzrastima. I ono što je bitno da boksači moraju imati, ako boksaju do 67 kila, ne smiju imati niti 50 ili 100 grama preko 67, jer onda su odmah diskvalificirani sa turnira. Ono što je bitno naglasiti, stavili smo vagu pres centar športskog centra Višnjik, zbog toga da gosti malo i vide i osjete športski centar Višnjik, da vide dvoranu košarkašku novu, da vide cijeli taj kompleks koji, mislim, da ne znam da li postoji gdje u Europi ovako nešto što mi tu imamo i to naravno cijenimo i želimo gostima pokazati gdje treniramo, kakve uvjete imamo i evo, iz tog razloga smo stavili vagu u pres centar športskog centra Višnjik. Da. Znači, borbe počinju sa tim prvim manjim kategorijama već u 11 sati ujutro. Tako je, borbe počinju u 11 sati ujutro. Mislim da će čak borba biti prva. Mlađi kadeti do 34 kila. Mm-hmm. To su stvarno djeca od 10 godina do 34 kila. Biće jedan mali Ukrajinac, Romanova Kerina, i jedan iz zagrebačkog boksačkog tima, Jerković. Ono što je bitno naglasiti, prvi put u povijesti zagrebačka selekcija će nastupiti kao Zagreb tim. To je zagrebačka selekcija, svi zagrebački klubovi zajedno će nastupiti prvi put. Dolaze nam i boksači iz boksačkog kluba Torcide. Boksački klub iz Splita Gromovi, koji su stalni naši gosti, i kažem, mnogi drugi, Arena Pula, Predator Rijeka, Čakovec, Bartolovec, Slavonski Brod, Radnički, kažem, stvarno iz cijele Hrvatske nam dolaze boksači i to će biti jedan predivan dan, jedan ogroman boksački dan, tako da... Spektakl pravi. Pravi spektakl, pravi spektakl, zato što nam dolazi cijela jedna produkcija. Oko ringa boksači će imati posebne ulaske u ring uz dim, uz light show, uz posebnu glazbu. Znači, ulazit će u ring točno onako kako su košarkaši Zadra i Slačionice ulazili na parket, na punim jazinama. Mm. Znači, ispod parketa će ulaziti krasno. Gore. Kažem, posebna glazba, posebni ti nekakvi efekti i to će biti predivno. No, baš ono, baš da se publika probudi, tako da počne je navijanje. Jel, da ono, pravi spektakl u pravom smislu. I bit će naravno i zadarskih klubova. Naravno, ne smemo njih zaboraviti. 16-ak boksača, ali i boksačica. Tako je, bit će evo, jedna boksačica, Leana Zanić, nažalost, i druge boksačice koje smo prijavljivali nismo ih imali sa kim upariti. Mm.
pogotovo malu Ivu Batur koja nam je stvarno super. Ona je još uvijek mlađa kadetkinja i evo već 2 godine pokušavamo naći za nju protivnicu, ali nikako. Mi nadam se sad u kadetskom uzrastu kad bude od sljedeće godine da će tu biti malo bolja konkurencija. Leana Zanić radi, ona je juniorka do 57 godina, ona će raditi meč sa boksačicom iz Predator Rijeke. Znači 15-ak boksača iz Zadra, tu su boksački klub Rebel, boksački klub Ares, boksački klub Zadar i boksački klub Bandog. Bio je još boksački klub Delta, oni nisu mogli prijaviti boksače zbog nekakvih ozljeda. To bi njima bio praktički prvi put da boksaju u Zadru i evo, čestitam im što su postali dio boksačke obitelji i također i boksačkom klubu Pašman. Ono što bih isto htio naglasiti, dolazi nam i Stjepan Vugdelija, naš proslavljeni hrvatski boksač koji je bio europski svjetski prvak. Da. Inače, moj kolega, instruktor iz specijalne policije, otvorio je boksački klub u jednom malom mjestu pokraj Sinja koji se zove Otok i stvarno radi Otok, jednu, tako je, radi jednu lijepu priču. To je lijepo, znači, oprostite na prekidu, znači čovjek ne zaboravlja svoje korijene. To mi je lijepo čuti. Tako je. On je baš u mjestu gdje živi napravio klub, boksački klub Vuk i kažem, stvarno, evo, razvija se stvarno jednu lijepu priču i mi ćemo to podržati kroz nekakvu suradnju. I evo, njegov boksa Josip Žižić koji je stvarno super teška kategorija, odličan boksač i on će nastupiti kao zadnji meč na našem memorijalu. No, to je lijepo. Znači, spektakl počinje znači, u 17.30. Prvo će biti i zahvalnice i pohvalnice jel, prije samih mečeva možda, jel, to, u tom dijelu i podijeljene, jel, prije nego što počnu same borbe. Pa evo, to točno kako ste rekli, znači prvo će ići himna, nakon himne ćemo imati nekakav kratak zabavni program. I onda ide dodjela plaketa ljudima koji nam pomažu u organizaciji, ali i podržavaju naš klub od osnutka na bilo kakve načine. Da, eto, to je lijepo čuti. I onda počinju borbe, prvo mlađi seniori i onda posebno, jel, naravno, najspektakularniji mečevi su među samim seniori. Točno tako, mi smo imali, mislim da ćemo ubaciti tu i 2 do 3 juniorska meča, ali stvarno ćemo imati toliko atraktivne mečeve i u mlađim uzrastima. Tu će biti boksači koji su osvajali europske medalje, koji su bili višestruki prvaci Hrvatske i bit će i boksačice koje su osvajale europske medalje. Prijavljeni su i boksači koji su tipa Noe Ježek, Matija Berend koji je trebao postati sad svjetski prvak u boksu. Dečko je s Armencem radio u četvrtfinalu. To je bila borba za medalju i tu su mu uzeli, mislim, čistu pobjedu. I taj Armenac je na kraju bio svjetski prvak. Par mjeseci prije toga je Matija osvojio europsku broncu. Tako da je velik potencijal. Evo, žao mi je što su boksači iz drugog kluba morali otkazati zbog ozljede meča. Ali kažem, bit će jako atraktivnih meča, pogotovo u seniorskom uzrastu, tu nam dolaze stvarno ozbiljni boksači. Da, tako da pozovimo naše sugrađane, jele, pozovimo ljude iz cijele regije, vjerujem da će to biti interesantno i za možda i Šibenika koji će potegnuti iz Splita, naravno, da bi bodrili svoje boksače, jer znamo evo, boks, koliko je bitna ta publika, posebice jazine naše, jel, mi smo, kako kažemo, onu rečenicu koju sam već nekoliko put ponavljao u našoj jutarnjoj emisiji, Bog je stvorio, u dijalektu ću naravno reći, Bog je stvorio čovjeka, a Zadar je stvorio košarku. Slažem se, potpuno. Tako da, te jazine su još uvijek hram, jel, sporta, hram košarke, bez daljnjega je sad ovako jedna borbenost koja je krasila jazine. Mogu reći i da nalikuje jednom boksačkom turniru. Pa definitivno, evo, Vedran i ja kad smo došli neki dan u jazine, to je bilo, mislim, ušli smo unutra da vidimo otprilike na koji način, gdje ćemo što postaviti, da malo osjetimo prostor, dugo nismo bili. Međutim, kad uđeš, točno se čovjek naježi i baš smo bili toliko presretni što će u jazinama, što smo na kraju to sve prebacili u jazine, jer ipak kad dođeš u tu dvoranu, to što ste rekli je hram košarke, za jazine zna cijela regija, evo, trenerima kojima smo
rekli iz drugih država za Jazine, svi su bili oduševljeni, svi jedva čekaju. Neki nisu nikad bili, ali gledali su na televiziji, tako da evo, to će biti poseban jedan osjećaj iza njih. Da, ja bih evo spomenuo moje prve doživljaje Jazina kao dijete kad me otac vodio na utakmice. Kad sam ušao unutra, danas Jazine prema našem Višnjiku izgledaju malene, skučene. Ali kao dijete kad sam ušao unutra, onako punu dvoranu ispunjenu do posljednjeg mjesta, uz onu atmosferu, čak se ono vrijeme, što danas naravno nije dopušteno, pušilo se u jednoj sportskoj dvorani. I kad sam vidio, ogromna mi je bila, Jazine su me bile kao djeto ogromne. Jedna atmosfera koja me dan danas ostala u sjećanju tih prvih utakmica na koje sam dolazio. Čak su me ljudi koji su organizirali sad veteranski turnir, znači sa KK Poštarnica, nedavno, rekli i da ti iz drugih gradova, iz drugih država, ti stari igrači, da dolaze i fotografiraju se u Jazinama. Znači, koliko je to mjesto poznato? Je stvarno posebno mjesto i ja se sjećam kao dijete se stalno išao sa svojim tetkom na te utakmice. Evo, mislim da nisam propuštao ni jednu. To mi je bio doživljaj. U to vrijeme sam stvarno živio za tu košarku i obožavao sam ići na svaku utakmicu i kažem, onda kad uđete ovako u prazne Jazine, stvarno se osjeti to nešto da se čovjek jednostavno naježi. Eto, krasno čuti. Naravno, nakon svih borbi bit će proglašenje dodjele pehara. Tako je, odlučili smo, naravno, svi boksači koji budu boksali, boksač će znači 100 boksača, svi će dobiti medalje. Imaćemo 50 zlatnih i 50 srebrnih medalja i naravno pehari za najbolje boksače u svim uzrasnim kategorijama. Krasno. Još će biti zanimljivih novosti vezanih uz svijet boksa i same organizacije prvenstava, ali to ćemo ostaviti za kraj razgovora. Mm-hmm. Ja bih spomenuo još, popularnost boksa raste sve više, što je meni posebno zanimljivo. Sve više mladih dama, sve više cura u boksu. Je, slažem se. Pa evo, mi u klubu imamo jako velik odaziv cura. Vidim i širu sliku malo i drugi klubovi u Hrvatskoj rade i u drugim klubovima u Hrvatskoj dolazi jako puno cura i sve više cura se natječe u boksu, što je stvarno jedan veliki plus, jer svjesni smo koliko podrazumijeva se da sport, odnosno boks, djeluje na fizičko zdravlje, to se podrazumijeva, ali ono što ljudi često ne idu za tim da koliko sport i boks mentalno utječu na zdravlje mladih ljudi i djece, jer danas su mladi ljudi i djeca često su introverti, zatvoreni su, jednostavno im je sve predostupno i to je ono što nije dobro, a ono što je na nama, trenerima, da budemo odgovorni prema zajednici na način da promoviramo taj sport, da promoviramo boks, i ovo je jedan od načina gdje će doći djeca i mladi, vidjet će taj spektakl i zaželit će se trenirati boks. Jer kažem, boks ljudi doživljavaju kao nešto nasilno, a u stvari boks stvarno nije nasilan sport. Boks je nešto što te smiri, nešto što postaneš staloženiji, imaš nekakav ispravan gard, poštivaš protivnika, poštivaš svoje kolege, poštivaš. Jednostavno je, to je boks. Boks djeluje smirujuće. Znači, svako ko upiše boks nije huligan, nije nasilnik, nego jednostavno boks smiri čovjeka. Ali to je velika uloga trenera u svemu tome, naravno. Kažu da zapravo da nema toliko, malo ću se sad našaliti digresija, ne mislim da su ljudi životinje, ali da agresivan pas da ovisi o vlasniku. Tako da, znači trener koji utječe na mentalno zdravlje tog mladog čovjeka ili mlade dame koji trenira boks. Znači, nauči ga da poštuje protivnika, da poštuje prvenstveno i sebe. Tako naravno je. I ono što se uvijek govori, u zdravom tijelu, zdrav duh. Točno, slažem se s vama u potpunosti. Mi smo na neki način, isto kao što je Damir bio nama, jedan veliki uzor, isto što je Damir radio, mi smo sve to radili. Znali smo da je to ispravno, tako i mi treneri. Često nismo možda svjesni da je svaki naš korak, sve ono što mi radimo, bilo u privatnom životu, bilo na cesti, bilo na društvenim mrežama, sve to djeca i mladi gledaju, kojima smo mi uzor, kažem, a da toga nismo ni svjesni. Zato moramo paziti na te neke svoje korake i često mi imamo puno veći utjecaj na djecu i mlade nego njihovi roditelji. Da,
A ja ću malo jednu digresiju sad napraviti. Baš sam se neki dan čuo sa jednim vašim prethodnikom što se tiče specijalne policije. Radili smo više puta ovdje priče u samoj znači specijalna udruga, specijalne policije, Poskoci, ratnici koji su posebi se na teškom ratištu bili, a to je Velebit, tako evo sa Petrom Srbotom sam se baš čuo neki dan. Tako evo, pozdravljam ga ovom prilikom, mog prijatelja, naravno, kažem, malo digresije, malo nepotizma da kažem, malo da iskoristim vrijeme. Znači, udruga specijalne policije koja je veliki doprinos imala u Domovinskom ratu i sad vi mladi ljudi koji nastavljate njihovu tradiciju, ali na drugom borbenom planu, a to je znači i sport. Je, evo kažem, i kod nas u interventnoj jedinici jako puno momaka i cura se bave sportom. Većinom su to borilački sportovi, ali i postoji sportovi kao što su nogomet, kao što su košarka i slično, jel? Ali to je ono što nas čini boljima, to je ono što nas motivira i kažem, zbog toga sam jako sretan. Eto, to je lijepo čuti. Boks je, kažem, sve popularniji. Čak i za one koji se ne namjeravaju njime natjecateljski baviti, nego čisto rekreativno, odlično utječe na i psihofizičko zdravlje, također i na gotovo svaki dijelić čovjekovih tijela. Ovo nije, znači, ne znam, samo vježbama ramena ili kako se danas u teretanama, određeni dijelovi tijela samo, bazira se samo na njih. Znači, ovdje se i rad nogu, pokreti, koordinacija mora biti fantastična, jel, tako u boksu. Tako je. Pa evo, baš sam se čuo prije 2-3 dana sa Helenom iz plesne udruge Tornadela. Sjećate se Tornadela? Da, naravno. Tornadela, evo, opet su osnovane, pozdravljam ih ovim putem. I evo, dogovaramo nekakvu suradnju u budućnosti, zato što je ples jako vezan za boks. Znači, svi dobri plesači su vrhunski boksači. Uzmimo za primjer samo Jusika i Lomačenka i ove vrhunske boksače. Svi su oni nekad bili plesači, svi oni rade treninge uz ples. Imate i jednog ruskog trenera koji je bio, nikad se nije bavio boksom, bio je vrhunski plesač, najbolji trener na svijetu je bio u boksu. Tako da, kažem, ples je jako vezan uz boks, odnosno ritam, rad nogu, jer rad nogu je, kažem, najbitniji. Da. Ruke slušaju zapovjed nogu praktički. Tako da kažem, koordinacija pokreta naravno, i ono što je bitno, kad se i stari ljudi, imamo i stariju rekreacijsku grupu, znači tu nema udaraca nikakvih u glavu, naravno. I kod djece i mladih. To rade samo natjecatelji i to rijetko. Ne rade često, to rade rijetko i kažem, u kontroliranim uvjetima. Ono što je bitno, oni rade i kombinacije, rade apsolutno sve što rade natjecatelji, ali malo smanjenim intenzitetom. Jasno. I jednostavno ljudi se zaljube u taj sport. Imamo sve veći odaziv i stvarno muške i ženske rekreacije, ali i mladih. Evo, brojimo oko 230 do 240 članova, gdje 180 istih članova čine djeca od 16 godina. To je nevjerojatna godina. Brojka, stvarno čestitam na tome. To je i meni sad možda nevjerojatna brojka, ali evo, baš ta promocija sporta, promocija boksa kroz turnire, kroz naša natjecanja na boksačkim ligama i slično, kroz projekt Boksom protiv nasilja, znači kroz takve nekakve projekte, jer stalno sve što radimo je i šaljemo i medijima i ljudi to vide i jednostavno na taj način ljudi su prepoznali naš rad i roditelji stalno zovu za upis djece i kažem, postajemo sve veći i veći i zbog toga sam stvarno jako sretan. Evo, tu imamo i trenericu Karlu, sad će nam doći trener Roko, bit će nas uz Vedrana i mene četvero, tako da bit će to jedna lijepa priča i bit će to još jedna puno veća priča. U samom boksu je kondicija također izuzetno važna. To, mislim da sam to prošli put ispomenuo kad smo razgovarali. Kao vidimo dva čovjeka, onako dva metra širine, ja kažem u ramenima skoro tolike. I u nekom trenutku tog meča ne mogu ruke dignuti. Znači, koliki napor boks iziskuje i koliko on troši zapravo? Ogroman napor. Znači, ono što smo pričali i zadnji put, imate profesionalni boks i olimpijski boks. Naravno. Olimpijski boks nekad se zvao amaterski boks, međutim, olimpijski boks je puno teži od profesionalnog boksa.
To je 3 puta 3 minute i jednostavno to je, nekad imate osjećaj da te 3 minute nikad neće završiti. Da. To je, kažemo, 3 puta 3 minute, ali je intenzitet strašan. Pogotovo kad boksate na nekim većim razinama, na europskim, svjetskim prvenstvima, olimpijskim igrama ili međunarodnim turnirima. Kažem, 3 puta 3 minute su stvarno, izgledaju malo, ali je jako, jako naporno. Da, sigurno. Znači, evo, prošlu subotu u okviru Dana sporta ste i organizirali nešto sa Sveučilištom u Zadru. Pa je, tako je. Organizirali smo sa Sveučilištom u Zadru paralelno sa Danima sporta. Nastavili smo sa našim projektom, besplatnim trening seminarom, znači boksom protiv nasilja, gdje mi zajedno sa Krav Maga Zadar, odnosno instruktorom Milom Romićem, zaista lijepo surađujemo i evo, ovoga puta, znači ovu subotu smo napravili taj drugi trening seminar zajedno sa Sveučilištem. Imali smo i nekakva vaganja, došao je i prorektor Sveučilišta, dobili smo nekakve zahvalnice i stvarno je bila lijepa jedna atmosfera. Radili smo samoobranu i naša članica Fani Marinović odradila zaista jedan lijepi teoretski dio od pola sata vezano za vršnjačko nasilje, kako napraviti prevenciju nasilja, kako prepoznati nasilje. I evo, kažem, studentima i srednjoškolcima je bilo to jako zanimljivo i nakon toga smo zajedno sa Milom Romićem odradili obrane od naoružanog napadača, odnosno radilo se o palici i nožu. Najosnovnije obrane, lako se uče, praktične su i mogu spasiti život nekad. Da, da. I ono što je bitno, živimo u sigurnoj zemlji, ali uvijek je dobro znati. Točno tako, ja kažem, jedna od prednosti našeg turizma je što smo sigurna zemlja. Znači, evo, u Zadru čovjek može i bez poznavanja, ne znam, borilačkih vještina prošetati se po Zadarskoj rivi, ne znam, u 2 sata u noći. Generalno bez straha da će ga neko napasti, opljačkati, što je također važno za turizam. Ja? Definitivno. Ali dobro je biti spreman. Uvijek je dobro biti spreman, nikad ne znate u kakvoj se situaciji možete naći. I kažem to, stvarno su ove vježbe samobrane su jako lagane, jako praktične. Uče se stvarno vrlo brzo. A kažem, jako puno mogu doprinijeti u nekakvoj našoj sigurnosti. Ono što je bitno, živimo naravno u sigurnoj zemlji, živimo u sigurnom gradu, hvala Bogu. Možemo slobodno šetati, možemo se slobodno kretati, ali evo, uvijek se može desiti da odemo negdje na putovanje, pa... Da, točno. Samo zaštita je dobro dođe. Samo zaštita je uvijek. A i što je bitno, vi također tu učite, znači kako prepoznati tu mogućnost, znači agresije, jel? I povući se možda nekom, maknuti se u određenom trenutku. Pa to je ono što smo pričali, postoji aktivni i pasivni napadači, aktivni traže pozornost drugih, pasivni djeluju onda kad nema ljudi oko vas i onda napadaju. Ono što je bitno, prepoznati taj dio, nekakvu potencijalnu opasnost i maknuti se na vrijeme. Isto tako često mi, ako imamo slušalice na oba uha i slušamo glasno glazbu, nismo svjesni što se dešava oko nas. Onda je uvijek dobro imati samo jednu slušalicu ili ako osjetimo da neko trči iza nas, mi često mislimo sami u sebi, vjerojatno neće nas, vjerojatno ne trči prema nama. Zato se uvijek dobro okrenuti, uvijek pogledati što se događa. Ocijeni situaciju, znači biti svjestan okoliša. Točno, biti svjestan okoliša i kažem, to je jako bitno. I te nekakve vrste napadača prepoznati i o tome pričamo stalno na tim treningima. Točno, o tome ćemo opet posvetiti jednu od emisija na Diadora televiziji. To je izuzetno važno, posebice za naše mlade. Tako je, definitivno. Za mlade generacije, tako je. Spomenimo naravno još nešto što nam dolazi jako brzo u svibnju. Se organizira nešto posebno, znači prvenstvo Hrvatske, jedna najava po drugi put u Dragama. Ne, ovako, prvenstvo Hrvatske imamo u Kutini. U Kutini. Kutini, a u Dragama organiziramo po drugi put Croatian Knights 2. Tako. To je krajem 8. Aha, mjeseca. Pomiješao sam malo mjeseca. Da. To je krajem 8. mjeseca, taman zalazak ljeta, predivna jedna atmosfera. Isto, slično vrijeme kao i protekle godine. Praktički, protekle godine je bilo 2.9. sad je 31.8. ili 24.8. Tako da, bit će predivno. Ono, uz samo more je ring smješten
mjesto Jedrilica je tamo, kažem, ono stvarno jedno predivno iskustvo i mislim da će ove godine biti još na većoj razini nego prošle godine. Evo, zajedno, kažem, organizacijski odbor boksačkog kluba Ares, to bih samo još naveo, znači tu je Vedran, tu je Viktorija Barišić s kojom organiziramo zajedno i ovaj turnir i turnir u Dragama. I naravno sad je tu i Karla Tadić koja prikuplja sve prijave, koja slaže parove. Naravno uz našu nekakvu kontrolu, ali kažem, velik dio je i Karla uzela, Viktorija Barešić, Vedran, svak zna svoj dio posla i onda je puno lakše organizirati ovako velike međunarodne turnire. Spektakl. Još spektakl, jedan put, tako, ja bih to rekao. To zasigurno. To je bilo popraćeno u svim medijima, sve televizije, svi portali. I čestitke na tome, dobili ste sve moguće pohvale. Je, hvala puno. Tako da vjerujem da će ovo svake godine još jače i jače biti. Oće se. Vratit ćemo se još malo i na ovo prvenstvo Hrvatske. Pripremaju se naši mladići iza njega. Je. Pa evo, imamo tu sada U22 i znači to su seniori do 22 godine i juniori. Naravno, evo, ićemo sa nekih 8 do 9 boksača. Očekivanja nećemo stavljati pred njih, pošto se radi još tu o mladim boksačima. Međutim, Andreas Baričević i Luka Bukvić su tu nekakvi predvodnici i od njih se sigurno najviše očekiva. Oni su najduže u boksu, dok ovi novi boksači što naprave. Znači, idu po nekakva nova iskustva i ulaze tek u taj natjecateljski boks. Da, znači stvarate im i psihu, da tako kažem, pripremate ih i za budućnost na taj način. Znači kad prođu određene turnire, određene mečeve, sve to stvara jednu snagu duha, da bi dodatno, osim naravno tjelesne snage koja je potrebna. Definitivno, evo, ono što se nama u zadnje vrijeme dešava, što je stvarno lijepo i na što smo stvarno ponosni, dolaze nam djeca i mladi iz drugih sportova. Iz drugih sportova i već imaju nekakvu bazu. I onda vrlo brzo vi možete s njima ući u nekakav natjecateljski boks. Evo, imali smo Luku Matijevića koji je trenirao 2,5 mjeseca kod nas boks, a došao iz atletike. 2,5 mjeseca je trenirao boks, odveli smo ga na prvenstvo Hrvatske, pobjedio je 3 borbe i to uvjerljivo. Postao prvak Hrvatske i dobio pehar za najboljeg boksača kompletnog prvenstva Hrvatske. To je ono što kažem, oni kad već dođu kod nas sa dobrom bazom iz drugog sporta, onda vrlo brzo se oni mogu uključiti u natjecateljski boks u mlađim uzrastima. Da, jasno, eto, krasno. Ponovimo još jedan put, znači subota 24. travnja, ulaz besplatan, još jednom naglašavam. Dođite, dragi Zadrani, žitelji naše županije i drugih krajeva, jel? Svi naši gledatelji, dođite u Jazine i bodrite svoje igrače, svoje boksače, svoje favorite. Tako, tako da, ono, kažem, spektakl zasigurno u organizaciji, znači, i boksačkog kluba Ares. Je, evo, pozivamo također sve da napunimo te Jazine koliko god možemo, pa barem i istočnu tribinu, da napravimo tim dečkim atmosferu, jer stvarno su zaslužili ne samo naši i boksači iz Splita, iz regije i svi da dožive Zadar, da dožive naše navijače, da vide što je to zapravo i što su Jazine. Točno tako. Eto, Nikola, hvala vam lijepa na ovom razgovoru i želim uspješnu subotu. Jel? A nakon prvenstva Hrvatska se ponovno čujemo. Ako bude dobrih uspjeha, opet ćete mi morati doći u gost. Može, naravno, hvala vama i vašim gledateljima. Hvala vam lijepa još jedan put. Dragi gledatelji, nakon ovog zanimljivog sportskog razgovora, mala stanka, još imamo do kraja emisije neko vrijeme. Brzo nam vrijeme protiče. Stanka.